Nove društvene prostorije mjesnog odbora u Kožinu bile su pretjesne za sve one koji su željeli pozdraviti Božidara Kalmetu, kandidata za gradonačelnika Zadra, Zvonimira Vrančića, kandidata za njegovog zamjenika i kandidate za gradsko vijeće. Zgrada novog mjesnog odbora izgrađena je u proteklom četverogodišnjem mandatu ove gradske uprave. Osim toga, uređena je ambulanta i dječji vrtić, postavljena je nova javna rasvjeta, a uređeno je i mjesno groblje. Usporedo s dovršetkom tih projekata pripremljena je projektna dokumentacija za izgradnju kapelice na groblju te mjesne lučice. Ova lučica neizmjerno nam je važna za razvoj turizma i za same mještane. Na nju se nadovezuje šetnica koja povezuje Diklo, Kožino i Petrčane, istaknula je Elvira Sterle, kandidatkinja HDZ-a i koalicijskih partnera na listi za gradsko vijeće, te izrazila uvjerenje da će i nova gradska vlast poduprijeti sve ideje koje će doprinijeti daljem razvoju Kožina.